Bok ljudi, ovdje Tomu i Oda, dobrodošli još jedan StarCraft 2 izvještaj. Ovaj put vam donosim poslasticu. Imamo u desnom kutu crveni je Protoss Thermal Take Jarlaxle, a u ljevom kutu, iako ovdje piše Full Tilt Poker, zapravo je ovo Hongun glavom i bradom. Grandmaster u Koreji, ovo mu je nick koji koristi na američkom serveru. Ovo je također nick koji koristi Jarlaxle na američkom serveru, ali on je samo High Master, uskoro nadam se u petoj sezoni, ovo je sad, dakle kada je bilo ovo odigrano kraj četvrte sezone, naravno se da će i Jarlaxle biti konačno u zasluženom Grandmasteru. Ovo je dakle sa ledera igra i naravno se da će ovaj put pokazati nešto posebno Hongun, a također i Jarlaxle. Za sad standardno Protoss protiv Protossa otvaranje, nema ništa posebno, Chrono Boost koriste točno u pravoj sekundi. Na početku u principu svaki mirror matchup mora biti mirror i to upravo sad vidimo. U istom trenu počinju scoutati, iako je ovdje Hongun dosta oprezniji, dotle Jarlaxle odmah šalje svoju probicu, dakle da vidi gdje je protivnik, pri tom prolazi kroz centralni Zelnaga Tower, odnosno jedini Zelnaga Tower. Hongun koristi trenutno mogućnost da neki ultra rani pylon za proxy eventualno gatewaya napravi, ali tako nema za sad ništa. I Jarlaxle je prvi vidio gdje mu je protivnik i on sad radi nešto, dakle skrovito, da li će ovo vidjeti Hongun gdje mu je probica? Ne, nije vidio da mu je dakle ovdje prošla probica i ona je upravo sakrivena u njegovoj bazi. Dotle Hongunova nije došla još, mislim, do Jarlaxle i ne zna gdje je on, a Jarlaxle je sakrio zapravo svoju probicu ovdje u kut, što će najvjerojatnije otkriti kasnije, a možda i neće Hongun. I trenutno imamo potpuno, dakle, identično, obojice otvaraju na siguran način, prvo sa zelotom, dakle nema čekanja do stokera, jer je to bolja obrana za eventualni foregate. I ništa posebno, dakle, vidim ovdje mrvicu, ranije je počeo Jarlaxle sa Warpgate tehnologijom, researchom, i konačno je sad Hongun ovdje radi pometnju među probicama od Jarlaxle, dakle, krši mu red koji se postavlja idealno, obično dvije probice da su na jednom mineralnom, kako bi to nazvao, fieldu, što kaže Blizzard. Ovdje trenutno Zilot ne pokušava ovu probicu goniti zato što zna da je dosta sporiji, a još uvijek nije otkrivena ova probica od strane Jarlaxle-a. Ako se tu baci kakav pylon, to je moglo biti opasno, ali vidimo da će uskoro, dakle, Zilot najvjerojatnije naići na nju. I sada ovdje Hongun da li namjerava kakav proxy pylon postaviti ili možda samo sakriva probicu za kasnije ako će mu trebati. Ovdje stoker je traži, dakle za sad sve uobičajeno i Jarlaxle ovdje se osigurava protiv bilo kakvih gluposti, ali Hongun nije vidio ovu probicu, dakle Zilot koji je ovdje skautao nije vidio iza drveta, ovdje se lijepo sakrila, možda je to drvo trešanja ili jabuka i fino se tu njupa probica i može eventualno biti vrlo velika opasnost za Honguna, ali za sada u opasnosti zapravo Jarlaxle, ima ovdje samo jednog zelota, jednog stokera i to ako uspije barem malo uštediti ovog stokera, uspije, ali uništio je pri tom zelota i vrijeme je da se povuče ovaj stoker. Dotle vidimo ovdje je for gate i počinje se pylon, zapravo već je gotovo završen pylon. I dok se stoker povlači, ovdje u bazi 4 zilota će u mineral line doći. Hongun ima tek 3, previše je bio siguran u sebe Hongun, sad se mora povlačiti sa svojim probicama. Proxy pylon je ovdje postavljen, ali ne znam sad što može napraviti ovdje Hongun. Ima samo 3 gateway-a i u groznoj situaciji uopće nema nikakav prinos trenutno. 22:25, dakle ovo je čisti for gate, nema više proizvodnje probica od strane Jarlaxle-a, došla su 4 stokera i ako se iz ovog izvuče Hongun, onda je stvarno, mislim, bog nad bogovima, ali ne znam kak bi to mogao, jer u mineral line-u su mu
stokeri, ziloti, njegovi stokeri moraju makar da bi izbjegli ove zelote. Dolazi još 4 zilota i ovo bi mogao biti kraj u ovoj igri velikog Honguna. Dakle, ovdje je sneaky Jar Laxl dobio Honguna Grandmastera korejskog. Dakle, kao, kako mučko džubre se ovdje sakrio i rekao, eto ti sad, dobio si svoje. Naravno, uvijek dobar Hongun, rekao je GG. I bila je stvarno dobra igra jer naučio ga jednom novom triku. Dakle, ovdje uvijek probajte provjeriti, doći još iza ovdje ovog drveta, da li vam je netko sakrio probicu. I evo još jedan podvig našeg hrvatskog Protasa, vjerojatno jednog od najboljih igrača trenutno u Hrvatskoj. To je bilo za danas sve, ljudi. Čujemo se, vidimo. Bok. E da, i čitajte blog. Haj bok.